jednu drugu aktualnost. Danas je prvi dan primjene ove odluke o uvođenju posebnih sigurnosnih mjera vezano za testiranje. Možete li nam reći kada govorimo o uredu predsjednika, kakva je situacija, kako vi stojite? Ne, ovo, vaš, sa, stvarno vam sad ne znam kako, mi ćemo po svom, nećemo maltretirati. Moja tajnica nije cijepljena. Ili možda je uveđu vremenu rekla da se neće cijepiti. Kažete po svom, znači li to da nećete primjenjivati ovu odluku ili... Mislite da ljude maltretiramo ovako? Ne, to sigurno. Nema šanse.